Na 33. sjednici Skupštine Istarske županije, ujedno posljednjoj u ovoj godini, koja je i ovoga puta zbog epidemioloških mjera održana u pulskom hotelu Park Plaza Histrija, usvojen je županijski proračun za 2021. godinu težak 1.619.600.000 kuna. Sjednica je započela minutom šutnje za preminulu vijećnicu Skupštine Elijanu Barbo, koja je noćas nakon 10-dnevne borbe na respiratoru izgubila život u borbi protiv koronavirusa. Hvala njoj i slava. Izuzetno težak trenutak koji pokazuje, nažalost, koliko je ova bitka sa COVID-19 vrlo složena i teška. Gospođi Barbo izražavam zahvalnost i jedno veliko hvala od svih vas i od mene osobno za sve što je radila u ovoj županijskoj skupštini i u svim ostalim njenim aktivnostima. Izražavam sućut njenoj porodici, prijateljima i svima s kojima je surađivala i radila. Elijana Barbo bila je dugogodišnja članica IDS-a, aktivna županijska vijećnica i društveno angažirana, posebice u zajednici Talijana Buje, na čijem je čelu bila u dva mandata sve do danas. Bila je i gradska vijećnica Buja, kao i vijećnica Skupštine Talijanske unije. Središnja točka današnje sjednice bilo je usvajanje županijskog proračuna za 2021. koji je većinom glasova uz 6 suzdržanih i 2 protiv usvojen. Proračun koji je nešto veći od 1.600.000.000 kuna za 60-ak je milijuna manji od ovogodišnjeg. Konstatiram da smo sa 2 glasa protiv i 6 suzdržanih usvojili proračun Istarske županije za 2021. Dakle, ako ste primijetili, naš proračun nije predizborni, nego je realan. Mi zapravo očekujemo da ćemo sljedeće godine upravo realizirati onoliko prihoda koliko smo planirali. Radin se među ostalim osvrnuo i na 14 pristiglih amandmana, od kojih su 7 prihvaćeni, po 3 koalicije koju predvodi IDS, 3 HDZ-a, a u svojstvu predlagača i sam je predložio dodatni amandman. Predlažem osiguranje dodatnih 100.000 kuna namjenskih za pokrivanje povećanih troškova postojećih dodatnih timova za hitnu medicinu. Koalicija SDP-a i HSU-a predložila je 7 amandmana, od kojih nijedan nije prihvaćen, među kojima je bio i zahtjev za sufinanciranje izgradnje doma za starije osobe u Fažani. Zahtjev za sufinanciranje izgradnje doma za starije osobe u Fažani nije dospio u Istarsku županiju, stoga se o njemu nije moglo donijeti meritornu odluku o sufinanciranju. U nedostatku informacija o vrijednosti projekta i uvjetima pod kojima bi Istarska županija trebala sufinancirati projekt, ne možemo u ovom trenutku prihvatiti navedeni amandman. Integralnu snimku županijske skupštine na programu TV Nove možete pogledati večeras u 21 sat i 30 minuta.